Večeras u Dnevniku donosimo. Tijelovska procesija održana u Karlovcu nakon dvogodišnje pauze zbog pandemije. Iz gradske blagajne za 60 projekata udruga ide 350 tisuća kuna. Održana tradicionalna tijelovska biciklijada do Šumbara. Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Danas je Tijelovo, katolički blagdan čiji je puni naziv Svetkovina presvetog tijela i krvi Kristove. Slavi se u četvrtak poslije Svetkovine presvetog trojstva. Tijelovo se slavi 9. četvrtka nakon Uskrsa. Katolička crkva slavi ustanovljenje Euharistije na Veliki četvrtak te ističe da je Isus pravi Bog i čovjek. Tim povodom održavaju se i tradicionalne tijelovske procesije. Svečano je bilo i u Karlovcu. Svečanoj procesiji gradom od crkve Presvetog srca Isusova u Novom centru prema nacionalnom svetištu Svetog Josipa na Dubovcu prethodilo je misno slavlje koje je predvodio monsinjor Ivan Šaško, pomoćni biskup zagrebački. U propovjedi je rasvijetlio značenje današnjeg blagdana. A Gospodin zna kako smo sazdani i zbog toga nam u svome sinu daruje sve, tijelo i krv. Za sebe nije ništa želio zadržati. S pravom pita apostol Pavao poslanici Rimljanima, on nije poštedio niti svoga sina, nego ga je za sve nas predao. Kako nam onda s njime neće sve darovati? Nije zadržao ni tijelo, ni krv, nego je rekao, uzmite, jedite i pijte. Nije za sebe zadržao niti svoje vrijeme, to jest vječnost, nego nam je u svojoj dobroti i u našoj prolaznosti darovao budućnost, govoreći, ja sam s vama u sve dane do svršetka svijeta. Današnju svetkovinu živimo snagom evanđelske riječi, Isusova govora o kruhu kojeg ima dovoljno za sve, istaknuo je biskup Šaško. 12-orica su se upravo vratila sa svoga poslanja. Oboružani ljubavlju otišli su kamo ih je Krist poslao i vraćaju se žedni ispripovjediti što su doživjeli. Isus ih prima i odvodi nastavno. Međutim, ljudi ih traže. Ljudi iz Betsaide i okolnih mjesta ih vide. Žele do njih. Isus pak to ne želi spriječiti. No sada on preuzima poslanje koje je povjerio svojim učenicima. Govori ljudima o Bogu, o nebeskom kraljevstvu, liječi njihove bolesti, izlazi u susret njihovim potrebama. U Isusovim riječima može se vidjeti cijeli čovjek, svaki čovjek, stvorenje koje treba i kruh, i vječnost, i bližnost. Čovjek je biće koje treba Boga. Iz toga se može iščitati cijelo Kristovo poslanje, ali i poslanje crkve, poučavati, hraniti, liječiti dušu i tijelo, no tu je vidljivo i Božje ime, ime prisutnosti, blizine i brižnosti, poručuje monsinjor Šaško. Od sutra do 8. srpnja privremeno će biti zatvorena za promet ulica Josipa Kraša uz trg Bana Jelačića. Razlog su radovi i priključka objekta zgrade Oružane. Zabranjuje se i kretanje pješaka i biciklista uz zgradu Oružane u krugu 30 metara. Nije dopušten promet u zoni zatvaranja, te se vozila preusmjeravaju alternativnim pravcima. Dan otvorenih vrata Policijske uprave Karlovačke održan je u Ogulinu s ciljem privlačenja što većeg broja zainteresiranih kandidata za upis u program srednjoškolskog obrazovanja za zanimanje policajac-policajka. Jedna je to od aktivnosti koju su pokrenuli Policijska akademija i Policijska škola Josip Jović.
Načelnik Policijske akademije Josip Ćelić istaknuo je kako je interes zadovoljavajući, te da su već proveli testiranje 100 kandidata, od kojih ih je ukupno prošlo 25. Pa evo danas na prostoru Ogulina imamo dane otvorenih vrata, znači Policijska akademija zajedno sa svim policijskim upravama radi te akcije s ciljem privlačenja mladih, zapravo prikazivanja sve ono što policija može ponuditi tim mladim ljudima, a ono što može ponuditi kvalitetno školovanje. Za vrijeme školovanja imaju besplatan smještaj i prehranu, kompletan pribor za školovanje, sportsku opremu i mjesečno imaju džeparac od 1000 kuna. Nakon toga imaju siguran posao koje pružaju sve policijske postaje diljem Hrvatske. Njihova obaveza je da nakon školovanja trebaju ostati 5 godina u sustavu i raditi policijski posao. Povodom Dana Hrvatske gorske službe spašavanja, blagdana nebeskog zaštitnika planinara i gorskih službi spašavanja Svetog Bernarda, Dubravku Butali, članu gorske službe spašavanja, uručena je medalja gradonačelnika grada Karlovca. U tim našim poslovima, pogotovo onim poslovima koji su vezani za javno dobro, često se dogodi da osoba imenom i prezimenom negdje ostane sa strane, a da naprijed iziđu institucije. I nije sporno, institucije su institucije, kako ide ona rečenica, ljudi prolaze, institucije ostaju. Ali isto tako mislim da svaku instituciju, svaku ustanovu u stvari čine pojedinci koji svojim radom, svojim entuzijazmom, znanjem u stvari na neki način i razvijaju, ali i daju duh, dušu toga, tako da sam uvjeren da se ovdje radi i o tome u konačnici, da naša stanica u Karlovcu je u stvari obilježena duhom Dubravka. U početku smo djelovali više kao iz Alan Forda, grupa TNT, sastajali smo se po nekim kafićima, tu po putniku, svagdje u planinarskom društvu, većinu opreme smo i skladišta koristili u privatnim kućama kod kolege na Borlinu i tako, no međutim znali smo kud želimo ići i sve smo to prešli, zahvaljujući potpori grada i županije, mislim da smo prepoznati i zahvaljujem se i na potpori koju nam pruža grad i županija, tako da smo izrasli u jednu respektabilnu službu. Dio te službe je svjetski poznat, znači mi smo dio te službe, a služba je svjetski poznata. Iz gradske blagajne za 60 projekata udruga ide 350.000 kuna. Rezultat je to provedenog javnog natječaja za financiranje projekata udruga iz proračuna grada Karlovca za 2022. godinu. Grad Karlovac u 2022. godini financira rad udruga koje djeluju u 6 programskih područja temeljem javnog natječaja koje su proveli Upravni odjel za društvene djelatnosti i Ured gradonačelnika. Projekti su ovo koji su nastali kao odgovor na potrebe detektirane u lokalnoj zajednici. Evo, grad Karlovac u 2022. godini opet i ponovo financira rad udruga koje djeluju u 6 programskih područja temeljem javnog natječaja koji su zajedničkim snagama proveli Upravni odjel za društvene djelatnosti i Ured gradonačelnika. Ta programska područja su sljedeća: razvoj civilnog društva i podrška projektnim aktivnostima udruga, grad za mlade, razvoj poljoprivrede i zaštita od ambrozije, grad prijatelj djece, te područja udruge proistekle iz Domovinskog rata i projekti i aktivnosti od posebnog interesa za grad Karlovac. Javni natječaji raspisani su primjenjujući pravila uredbe o kriterijima, mjerilima i postupcima financiranja i ugovaranja programa i projekata od interesa za opće dobro koje provode udruge, kao i pravilnika o financiranju programa, projekata i manifestacija koje provode organizacije civilnog društva. Na javni natječaj za financiranje projekata i programa udruga iz proračuna grada Karlovca u 2022. godini, za koje je planirano ukupno 350.000 kuna, pristiglo je u 6 programskih područja ukupno 74 prijedloga projekata udruga. Gradonačelnik Damir Mandić i ove godine naglasio kako je važna suradnja udruga, te da je poželjno neke projektne aktivnosti udruga spojiti. Ja vjerujem da ova sredstva koja ste dobili da će vam stvarno pomoći koliko toliko u vašem radu. Vidjeli ste i sami da je to jedna široka lepeza aktivnosti koje se financiraju. S obzirom na ovaj trenutak koji živimo, moramo ovdje na neki način svi biti svjesni da će vjerojatno pred nama doći i neke druge situacije,
Ono što vam ja mogu sa svoje strane reći, ova godina ovakva kakva je, ja se nadam da ćemo je izgurati svi zajedno. Novost ovogodišnjeg natječaja za udruge je prijava elektroničkim putem korištenjem aplikacije SOM natječaj. Za potrebe informiranja zainteresiranih udruga prijavitelja, grad Karlovac održao je informativnu radionicu koja je bila dostupna i preko YouTube kanala grada Karlovca. Slunj će uskoro dobiti glazbenu školu. Riječ je o područnom odjelu glazbene škole Karlovac koji će djelovati u prostoru osnovne škole Slunj. Novi projekt predstavljen je na preskonferenciji u Rastokama. Mali Slunjani koji se žele glazbeno obrazovati više neće morati putovati za Karlovac. 40 djece će imati priliku školovati se u 5 glazbenih programa. Razvijat će vještine i talente u svome okruženju. Na inicijativu grada Slunja i Karlovačke županije pokrenemo sve aktivnosti i dobijemo suglasnost Ministarstva znanosti i obrazovanja za našu glazbenu školu kako bi od jeseni mogli pokrenuti programe gitare, violine, klavira, udaraljki ovdje na području grada Slunja i harmonike naravno. Svi preduvjeti su stvoreni. Nisu samo mali Slunjani obuhvaćeni ovim programom, već i djeca iz Cetingrada i Rakovice koji će također pohađati školu. Upisi u školu su krenuli, a svi zainteresirani se mogu prijaviti do 28. lipnja. U školi će predavati 5 profesora. U Slunj će doći raditi mladi profesori, što nas izrazito veseli, od kojih je upravo jedan pred diplomom u Trstu, dakle udaraljkaš, mladi koji kani svoju karijeru započeti upravo u Slunju, mlada violinistica, harmonikašica, profesorica koja je došla iz Ukrajine, koja je upravo nostrificira diplomu i koja nam je izuzetno potrebna zapravo jer imamo jako malo profesora harmonike. I evo, to je jedan sklop i naravno ostali će biti iz glazbene škole Karlovac. Uz redovnu glazbenu školu otvara se i ona za vrtićance. Tako će se djeca od najranije dobi upoznati s osnovama glazbe. Otvoreno je 20 mjesta za malu glazbenu školu. Malu glazbenu školu koju ćemo odmah otvoriti isto zajedno sa glazbenom školom, to je važno reći. Dakle, za sve predškolce od 6 do 8 godina bit će upisi čitavu godinu. Dakle, on će voditi taj jedan dio gdje djeca upoznaju instrumente, uče note i naravno da će biti suradnja s našom matičnom glazbenom školom gdje će djeca doći u glazbenu školu Karlovac vidjeti sve što tamo ima. Uspostavljanje nove glazbene škole je svojevrsna demografska mjera. Njome se potiče obrazovanje i ostanak u svome kraju. Osim što Slunj nastoji u demografskom smislu činiti ono što može da bi sadržaji bili kvalitetniji za roditelje i za djecu, smatramo da je ovo izuzetno važno i iz turističkog i kulturološkog aspekta, obzirom da Slunj svoju budućnost gradi na turizmu, smatramo da je ovakav kulturni turizam itekako glazbeni važan sadržaj kao jedna dodatna ponuda u budućnosti, a da evo i naši mališani kvalitetno provode svoje vrijeme i sadržaj kroz školu, ali da to bude jedna i prilika u budućnosti za kvalitetnije turističke sadržaje u našem gradu. Glazbena škola smjestit će se u prostor osnovne škole Slunj. Ravnatelj Tome Cvitković sretan je što može dijeliti profesor s mladim glazbenicima koji će školu okupirati u popodnevnim terminima. Glazbena škola je svako jako važna. Zašto važna? Godinama naši učenici putuju u Karlovac u glazbenu školu. Ove godine, ako imam točnu informaciju, 6 naših učenika od 2. do 8. razreda pohađa glazbenu školu koja je instrumenta, nije sad važno, u Karlovcu. Bilo bi osjetno više učenika zainteresiranih za glazbenu školu, što vidimo po ovim anketama, i danas će pokazati i upisi i kasnije drugi rok upisa u glazbenu školu, da itekako je vrijedna su ove aktivnosti i ovaj projekat koji će, nadam se, od jeseni zaživjeti. Rad škole zajednički će financirati Karlovačka županija, grad Slunj i općine Cetingrad i Rakovica. Ponovljen je natječaj za najam javnih površina i montažnih objekata ugostitelja i trgovaca na manifestaciji Zvjezdano ljeto 2022. Ponude se primaju do sutra do 12 sati. Sve informacije nalaze se na web stranicama grada Karlovca, tvrtke Mladost i Turističke zajednice grada Karlovca.
U akvatici je održano redovno čišćenje akvarija, no ovoga puta u njega nije morao ući ronilac kako je to bilo do sada. Posla se po prvi put uhvatio robot i izglancao slatkovodni akvarij. Čišćenje stakala velikog akvarija obavlja ronioc koji radeći svoj posao često i sam postaje turistička atrakcija. A sada će to raditi brže i lakše uz pomoć robota. Riječ je o novom uređaju kojeg su nabavili u akvatici koji roniocu pomaže, ali ga neće zamijeniti u potpunosti. Potaknuti zapravo čestim upitima naših posjetitelja o tome kako se akvarije održavaju, kako se ribe hrane, kako se mi brinemo i kakva je to tehnologija koja stoji iza ovog pogona koji se vidi samo u obliku ekrana zapravo u toku akvarijske izložbe. I ponekad neke grupe i neke posjetitelje dovedemo u ove prostorije da malo pokažemo kako to radimo. Naša oprema je visokotehnološka, ona je digitalizirana, kompjuteri prate parametre vode i rad samih strojeva koji upravljaju pumpama, sterilizatorima, UV lampama i ostalim uređajima koji održavaju vodu čistom da bi ribe u njoj živjele. Međutim, puno je tu ručnog rada, rada naših akvarista. Dio zaposlenika vodi brigu o održavanju akvarija i njihova briga je još uvijek nezamjenjiva, ali i najatraktivnija posjetiteljima akvatike. Trenutak kada naš ronioc Marin Jarnjak zaroni u ronilačkom odijelu s bocama u veliki akvarij i na taj način zapravo održava akvarij čistim i urednim. Svatko tko ima doma akvarij zna da to nije nešto što je zauvijek čisto, bistro. Mi ovdje nemamo ribe koje jedu alge, znači sve to naši akvaristi moraju održavati i ponekad i hrane ribe iz ruke, jer neke ribe vole jesti sa dna, a naravno kao što su na primjer jesetre koje su nama dragocjene, a šarani recimo su ribe koje jedu hranu s površine, pa se često dogodi da šaran pojede svu hranu jesetrama i onda Marin malo uskoči hrani jesetre na dnu akvarija s ribama. Uz čišćenje akvarija od velike važnosti sva ostala briga oko riba i drugih stanovnika rijeka, a koje su svoj dom pronašle u akvatici. Zaposlenici se trude stvoriti im što bolje životne uvjete. Pa to je ono zapravo što se trudimo, znači da ti akvari budu biotopski, što znači da će biti određeni sediment unutra prisutan, granje, biljni materijal koji će ribama služiti kao njihovo skrovište. S druge strane, kvaliteta vode, tu možete vidjeti da ovdje postoje uređaji gdje se svakodnevno zapravo analizira amonijak, nitrati, nitriti, kisik u vodi itd. Tako da ribama bude to i bolje nego u prirodi. Ono što smo zapravo primijetili je da ribe, s obzirom na svoj životni vijek, to je s obzirom na dob, a ona se jednostavno može odrediti kao kod drveta, jel? Kao što promatrate recimo godove na drvetu, tako na riblju ljuski zapravo vidite određene anule ili skleritne prstene, zapravo osvjetljenja i zatamljenja i možete brojati godine. Ribama je ono što je pokazano zapravo da ribe u akvariju žive dulje nego u prirodi. Objašnjenje je jednostavno. U prirodi se može dogoditi predacija, nestanak hrane, klimatske promjene recimo koje su jako aktualne i sada utječu na ribe, dok se recimo akvariju to ne događa i mi njima zapravo na taj način produljujemo životni vijek. Tako da može čudno zvučati, ali u akvariju im zaista može biti bolje nego u samoj prirodi. Akvatika, osim što je turistička atrakcija, bavi se istraživanjem, sudjeluje na projektima te doprinosi znanstvenim otkrićima. Karlovačka čistoća izvijestila je kako će zbog blagdana Tijelova, koji je ujedno neradni dan, doći do pomicanja rasporeda odvoza miješanog komunalnog, reciklabilnog i biootpada. Umjesto danas odvoz će biti organiziran sutra, dok će odvoz otpada od sutra biti organiziran u subotu 18. lipnja. Danas nisu radila ni reciklažna dvorišta na Ilovcu i Maloj Švarči. Ovih dana korisnici usluga Karlovačke čistoće, i to njih više od 22.000 fizičkih i pravnih osoba, na kućnoj adresi će dobiti izjavu o načinu korištenja javne usluge, čiji je sastavni dio cjenik javne usluge sakupljanja komunalnog otpada na području grada Karlovca. Uz izjavu korisnici će dobiti i upute o popunjavanju. U slučaju nejasnoća mogu kontaktirati odjel za korisnike na 047 601 494 ili putem e-maila reklamacije@cistoca.hr radnim danom od 7 do 15 sati. I ove je godine u organizaciji sportsko-rekreacijskog kluba Pedala Laganini održana Tijelovska biciklijada. Radi se o 17. izdanju ove tradicionalne aktivnosti karlovačkih biciklista.
Ruta je dobro poznata, Trg bana Jelačića, Kraševa, Banija, Vodostaj, Kobelić, Vodostaj, Orlovac, Ribolovno-sportski centar Šumbar. Naša ekipa ispratila ih je na polasku. Povodom blagdana Tijelova u organizaciji sportsko-rekreacijskog kluba Pedala Laganini održana je jubilarna 17. Tijelovska biciklijada. Polazak je bio u 9 sati na Trgu bana Jelačića. 17. Tijelovska biciklijada za građanstvo i mladež u organizaciji kluba Pedala Laganini. Ovako, ruta trase vam je od Karlovca do Vodostaja Kobelića, natrag do jezera Šumbar, gdje imamo lagano druženje i natrag je povratak po slobodnoj procjeni. Znači, krećemo u 9 sati, a vraćamo se negdje oko 2 sata natrag. Pa, otprilike oko 100 ljudi će biti danas. To je procjena. Lijepo je vrijeme, pa se nadamo dobrom odazivu. Ruta je duga 35 km, ali je rekreacijska i prilagodljiva za početnike. Inače bicikliramo, a pročitali smo tam negdje objave da je tu biciklijada i budući, da imamo prijatelje s tog kraja. Ono, danas postoje mreže, skompali smo se, dogovorili i evo nas tu. Vozimo, inače se nisam spremala nikako. Nadam se da ću izdržati. Jeste uzbuđeni? Jesam. Cilj Tijelovske biciklijade je razvijanje sportsko-rekreacijskih aktivnosti i podizanje ekološke svijesti kod djece, mladeži i odraslih, kroz njihovo sudjelovanje u biciklističkoj vožnji. Djelomice sunčano, ali nestabilno. Ponajprije u unutrašnjosti uz promjenjivu na oblaku, mjestimice pljuskovi s grmljavinom, češći i vjerojatniji u središnjim i gorskim predjelima. Popodne ponekog pljuska može biti i uz obalu, osobito na jugu zemlje. Na kopnu će sredinom dana zapuhati umjeren sjeverni i sjeveroistočni, na istoku i sjeverozapadni vjetar. Na Jadranu u noći i ujutro slaba do umjerena bura, podno velebita i jaka, potom sjeverozapadnjak, u Dalmaciji i jugozapadnjak. Prema večeri bura u jačanju duž cijele obale. Najniža jutarnja temperatura zraka na kopnu od 14 do 17, na moru od 18 do 23, a najviša dnevna uglavnom od 25 do 30 stupnjeva. Pred nama su kraj školske godine, ali i pretposljednji vikend u lipnju, ujedno i produženi vikend s blagdanom i državnim praznikom. Pojačan katkad i jak promet prema jugu očekuje se i sutra u popodnevnim satima te tijekom subote 18. lipnja u jutarnjim satima. Povratak prema unutrašnjosti očekuje se tijekom nedjelje 19. lipnja i na dan praznika 22. lipnja uz pojačan promet na naplatnim postajama Lučko. U povratku su moguća čekanja i na graničnim prijelazima s Bosnom i Hercegovinom i Srbijom. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.